život tvojim prijateljima. Ili će svima koje voliš biti tako loše. Kad bi Violeta sada saznala tko sam, stvari bi se potpuno zakomplicirale. Ne brini se, šupi to tamo. Reci mi o čemu si razgovarala s Anđe. Ovo nije dobar trenutak. Stvarno ne mogu vjerovati, Tomas, ne vjerujem da si da nije dobar trenutak, zar ne shvaćaš da ne želim sada razgovarati? Želim reći da mi je žao da sam pogriješila i ti mi to kažeš. Što to imaš u ruci? Što je što? Što je ovo? To je koka, bila je...